pregovaračkog procesa nije se odnosio na takav način, evo da smo o konkretnim stvarima mi imali jedan zahtjev, Europska unija drugi. Nego zahtjev je bio, evo pravna stečevina je toliko opsežna i velika, gospodo napravite vi prema nama akcijski plan kad ćete pojedine segmente toga implementirati u zakonodavni, pa onda kasnije i u provedbeni, da tako kažem, propis, odnosno okvir. Mi smo tu zadaću manje više uspješno odradili i u nacionalnom zakonodavstvu imamo sada najveći dio pravne stečevine i tako funkcioniramo. E sad, konkretno, mi smo imali, sjećate se, u 11. poglavlju 44, mislim da je 44 zahtjeva, pa od nekih smo kasnije odustajali, pa nove još, evo da tako kažem, postavljali, gdje smo željeli zaštititi evo specifičnosti hrvatske poljoprivredne proizvodnje, odnosno poljoprivrednih proizvođača. Konkretno, evo, riječ je o kvoti za mlijeko koju smo ispregovarali 100 milijuna kilograma više nego što nam je evo tržna proizvodnja bila i u najboljoj godini koja je bila 2009. Najbolja godina. 100 milijuna smo više ispregovarali. Što se tiče šećera, evo, nije proces završen, nismo potpisali pristupni ugovor, ali kvota za šećer isto će biti na razini prosječne ili prosječnih godina koju smo imali evo unazad nekoliko godina u proizvodnji šećera u Hrvatskoj. To znači imali smo referentno razdoblje 2003-2007. Mi tu jesmo imali jednu nepovoljnu godinu 2003. kad smo imali 66 tisuća tona proizvedenog šećera u sve tri šećerane. A imali smo evo jedne godine i 210 tisuća tona proizvedenog šećera iz šećerne repe, ne onog rafiniranog. Kvota će biti tu na razini 190 i nešto tisuća tona. Evo to je ono što su evo u posljednje 3 ili 4 godine naše šećerane proizvodile. Prema tome neće one biti tu na neki način uskraćene da evo neće moći dalje nastaviti egzistirati. No, postavlja se pitanje evo koliko će biti interes proizvođača šećerne repe, hoće li one na neki način imati satisfakciju u vidu cijene šećerne repe koju mu plaćaju šećerane pa da bi ju proizvodio. U odnosu na sada i konjunkturu cijena koju imamo kod primarnih poljoprivrednih proizvoda, kad uzmete evo sada cijena pšenice, prateći je na burzi, znači ono što će biti u žetvi, terminske cijene govore evo da neće pasti ispod 250 eura po toni. 250 eura po toni, ta cijena prevedena u kune je dvostruko veća nego što smo imali prijašnjih godina. Na istoj razini su i cijene ostalih žitarica i uljarica. Prema tome, evo, za poljoprivredne proizvođače očito bit će dobra godina u smislu na neki način oprihodovanja te proizvodnje. No, ima tu i loših strana. Vjerojatno će se naslova ovih visokih cijena ići i porast inputa u samoj poljoprivrednoj proizvodnji. Evo, to su trendovi koji se dešavaju u našoj poljoprivrednoj proizvodnji s kojima se moramo nositi i proizvođači, pa onda i naša prerađivačka industrija, a u konačnici i potrošači u konačnici kroz cijenu proizvoda. Prije nekoliko dana mi jedan svinjogojac pričao svoju ovako životnu jednu dramu. Mladi jedni dečki, braća su, tata im je malo nastradao, obolio je i prave velike farme za tov svinja. I iskopali su dečki sami bunar ispod te farme i tako dalje i sad su to peripetije, to je trebala bušiti legalna firma, mora imati certifikat za bušenje, mora vodu nositi na analizu, ne znam, mineralna ulja, ovo ono i tako dalje. Na kraju krajeva mora doći vodovod lokalni, ugraditi sad da se mjeri ta potrošnja i to sve skupa. Da li se na neki način razmišlja da se malo ljudima pojednostavi sva ta papirologija koja je užasno stresna, u prvom redu stresna za ljude, pod broj 2 odugovlači kompletan taj proces do same registracije objekta i do uporabne dozvole, do puštanja u funkciju. Da li se možda razmišlja eventualno o pojednostavljenju nečega da se ljudima koliko toliko olakša na terenu procedura? Sad, kad uzmete, ovo je nacionalno zakonodavstvo, nacionalni propisi, znači da bi vi išli u realizaciju jednog takvog više ne malog, nego značajnog velikog projekta,
izgradnje svinjogojske farme, bilo evo da je reprocentar, bilo da je samotovilište, kad imate, ne znam, proizvodnju od 5, 6 ili više tisuća komada u turnusu, pa onda s nekoliko tisuća na godišnjoj razini, ta proizvodnja ima i svojih, da tako kažem, negativnih uticaja, mogući negativni utjecaja na okoliš, onda se moraju na neki način evo sve to predvidjeti u smislu građevine koja mora zadovoljavati takve i takve gabarite. Znači ona mora imati lagune evo sukladno i našim propisima i pogotovo sutra propisima EU moraju imati kapacitet da se one prazne 2 puta godišnje, znači kapacitet za 6 mjeseci. Znači opskrba te farme sa vodom ili će biti iz komunalne, da tako kažem, vode i izvora, ali onda je skupa, onda drugi primjer da se praktički buše arteški bunari, da se na takav način evo koristi voda, ali onda opet zadiramo u vodno gospodarstvo, znači kao opće hrvatsko dobro koje ipak na neki način evo mora se cijeniti pa i u vidu naknada određenih plaćati. Evo, maksimalno jesmo se naslova svih tih doprinosa koji se moraju platiti, mi imali razumijevanja sa naslova evo ministarstava koji propisuje, ali i ima još jedan dobar dio, da tako kažem, tih komunalnih davanja koje određuju jedinice lokalne uprave i samouprave, općine i gradove gdje se rade ti projekti. I naš je apel bio i svih udruga, jer naša naselja, naša sela nisu samo, evo da tako kažem, stambene jedinice gdje se stanuje, nego su to apsolutno i radni prostori za naše poljoprivrednike. Prema tome, evo, općinske vlasti moraju imati razumijevanja i za takve projekte i apsolutno omogućiti im da im fiskalni nameti ne budu ti koji će ih, ne znam, odvraćati od takve. Imamo gledatelja. Izvolite. Halo? Dobro večer, izvolite. Dobro večer, pozdravljam voditelja i goste u studiju. Imam jedno pitanje za gospodina državnog tajnika. Izvolite. Prvo pitanje i konstataciju jednu. Prvo pitanje je zašto se donese zakon o golfu i koliko se na jednom golf igralištu može uzgojiti povrća, voća i drugih kultura i zašto je taj zakon donesen koji nigdje na svijetu nema. I drugo, imate primjere gotovih golf igrališta, pa provjerite koliko to golfera ima i koliko se to golf igra i koliko je to popularan sport u svijetu i gdje su ti turisti u Hrvatskoj. Evo, to je pitanje. Hvala lijepo. Za mene koji su u Ministarstvu poljoprivrede bavim problemima primarne poljoprivredne proizvodnje, ovo je malo zahtjevnije pitanje. Jer i nije, zakon o golfu nije naš, da tako kažem, zakon mislim Ministarstva turizma. A apsolutno uz pravilno pozicioniranje, revaloriziranje hrvatskih krajeva, mislim da ima prostora i za golf terene, i za poljoprivredne površine, i za proizvodnju voća, povrća i tako dalje. Samo mora biti sluha u jedinicama lokalne uprave da se one poljoprivredne površine koje su bile u funkciji primarne poljoprivredne proizvodnje, od čega su ljudi živjeli, na silu jednostavno ne pretvaraju u golf terene koji s druge strane na isti način mogu valorizirati i donijeti znatne financijske efekte kroz našu turističku, da tako kažem, ponudu i turističku djelatnost. Ja se nadam da će u buduća vremena biti više sluha i razumijevanja kod realizacije takvih projekata, da golf tereni neće ići na uštrb primarne poljoprivredne proizvodnje, odnosno proizvodnje hrane, da će se oni raditi na površinama koji nisu bili, a koji apsolutno mogu dati novi doprinos hrvatskom gospodarstvu. Da, zakon je izglasao parlament, a ne državni tajnik. Da, i Ministarstvo poljoprivrede. I Ministarstvo poljoprivrede. Moram pitati u ime naših farmera i stočara, šta će biti sa legalizacijom objekata? Znači, objekti u kojima se stvara nova vrijednost ulaskom u Europsku uniju, znate šta nas sve to skupa čeka. Šta će hrvatska vlada učiniti da se ti objekti legaliziraju i svi stave maksimalno u iskoristivost, znači u stvaranje nove vrijednosti? Evo, do sad smo već činili znatne napore. I moram reći, legalizacija farmi prije svega proizvodnih kapaciteta u stočarstvu. Sad ću reći prema zadnjem stanju u registru farmi imamo negdje 130.000 farmi gdje je proizvodnja, bilo da je riječ o životinjama, proizvodnja mlijeka, proizvodnja mesa. U 90% slučajeva
te farme je moguće legalizirati sa naslova urbanističkih zahtjeva u općinama i gradovima. No, treba se napraviti onaj korak da sam vlasnik farme ode u Ured za prostorno planiranje grada i županije da pokrene tu proceduru. Znači, evo, sa naslova Ministarstva graditeljstva koje je do sada to sankcioniralo, da se za legalizaciju farme morala plaćati prvo ona kazna, sad ta kazna ostala na nivou zanemarive pristojbe. No, postoji još niz drugih detalja koji, imali smo sastanak prošli tjedan sa partnerskim skupinama i donijeli smo zaključak, idemo još jedan studijski posjet najbližoj zemlji koja je imala sličan problem i ako je moguće još kakvo drugo rješenje iznaći da se taj postupak legalizacije pojednostavi. Ali moram reći, legalizirane farme nisu uvjet za dobivanje potpora vezane za izravno plaćanje. Legalizirane farme će biti uvjet za ostvarivanje potpora kad je u pitanju investicija u postojeću farmu, u njezinu rekonstrukciju, nadogradnju ili ako neki farmer apsolutno želi graditi novi projekat, novi objekat, onda mora biti legalizirano i ono zemljište koje je možda prvi predmet, nije riješeno 1/1, mora se riješiti 1/1, mora se apsolutno napraviti dokumentacija u smislu građevinske dozvole, lokacijske dozvole ili rješenja za gradnju da bi se moglo onda nominirati taj projekat danas kroz predpristupni fond IPARD, a sutra kroz strukturni fond, odnosno u onu mjeru koju ćemo mi pozicionirati kroz plan i program ruralnog razvoja Republike Hrvatske, gdje ćemo imati mogućnosti, ja nisam danas govorio o perspektivama, o financijskim omotnicama i financijskim sredstvima koja su namijenjena hrvatskoj poljoprivredi kad postanemo članica Europske unije, a upravo taj fond za ruralni razvoj na razini 352 milijuna eura europske komponente i još plus 25% sredstava nacionalne komponente. To su sredstva koja će biti namijenjena razvoju hrvatske poljoprivrede, razvoju održivog ruralnog prostora, znači za sve one aktivnosti koje se dešavaju u ruralnom prostoru ne moraju biti primarna proizvodnja, nego i diverzifikacija, pa čak i komunalna i društvena infrastruktura. Poštovani gledatelji, evo, isteklo nam je vrijeme. Ovo je bila premijerna emisija Zeleno-plave magistrale. Zahvaljujem se gostima, gospođi Nadi Barišić, državnom tajniku. Ja se nadam da će biti prilike i sljedeći puta u narednim emisijama da ovako sudjelujemo i što se ono kaže, upoznajemo ljude direktno na terenu. Najbolje ovakvim putem medija da ljudi shvate šta im se sprema, šta im u biti nadolazi i tako dalje i kako će im se problemi rješavati. Ja molim gledatelji da mi ne zamjere. Ja sam ipak samo jedan poljoprivrednik, obični koji sam bio u ulozi voditelja. Nadam se da će hrvatski seljak nositi ponosno svoj šešir ovako, da neće morati sjediti negdje ovako i držati ga naopačke. Evo, hvala vam lijepa na gledanju i doviđenja do sljedećeg ponedjeljka.